Moje ime je Nadija Golubović i ja sam golmanica. Drugi sam razred gimnazije Marf. Još kao maloj djevojčici omiljena igračka uvijek mi je bila lopta. Lopta mi je uvijek bila u rukama i znala sam da se želim baviti sportom, a znala sam i kojim. Velika je stvar znati šta želite i ići putem koji vodi do ostvarenja vaših snova. Odrasla sam u Srebrenici gdje sam završila osnovnu školu. Trenirala sam u Srebrenici, a vikendom igrala utakmice za SFK 2000 Sarajevo. Svaki slobodan trenutak provodila sam s loptom i željela da neko dođe, da prepozna moj žar i ljubav prema nogometu. I došli su. Uz pomoć moje škole Marf došla sam u Sarajevo i konačno počela svakodnevno trenirati sa svojim klubom. Branim za SFK 2000 Sarajevo, najbolji ženski fudbalski klub u državi, gdje sam sa samo 16 godina debitovala za prvi tim. Također sam i član reprezentacije Bosne i Hercegovine do 17 godina. Ponosna sam što imam priliku predstavljati svoju zemlju i biti dio nacionalnog tima. Bez obzira na sav napor i odricanje koji svaki moj novi dan donosi, znam da imam podršku moje škole, porodice i prijatelja i to mi daje još veću snagu. Samo radom, trudom i dobrom organizacijom vremena možemo stići do zvijezda.